svečanost obilježavanja dana Fakultete elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Dobiva Luka Klarić. Da FER ima novog mladog dekana, grad Zagreb ima novog mladog gradonačelnika, tako da vjerujem da ćemo uspješno surađivati i iz te perspektive doista bih rekao da nam je čast kao gradu Zagrebu, kao gradskoj upravi da imamo ovakvu instituciju u gradu Zagrebu. FER je doista simbol kvalitete visokog obrazovanja i znanosti ne samo u gradu Zagrebu, nego u cijeloj Hrvatskoj. I to svake godine se više i više pokazujete i to svake godine se više i više dokazujete, jer zapravo imate na neki način dugu i veliku tradiciju i velika očekivanja koja su od FER-a i od strane gospodarstva, odnosno privatnog sektora, i od strane države, i od strane grada. Tako da nije lako sve te istraživačke projekte s tu kvalitetu zadržati i isto tako sve te studente i studentice obrazovati. Po odlukama koje Fakultet donosi, on je ove godine donio veliku odluku, a to je znači vezano i za novu upravu Fakulteta koja upravo ide u onome smjeru što moderna sveučilišta čine i rade, a upravo stvaranje svih onih potrebitih prvo preduvjeta da bi se tako nešto i realiziralo, a to je obnova naravno ove infrastrukture koje imaju na lokaciji gdje smo danas, ali isto tako stvaranje preduvjeta na jednom velikom prostoru, to je sveučilišni kampus u Borongaj, gdje upravo i danas imamo jedan veliki sastanak u gradu Zagrebu na temu sveučilišnog kampusa Borongaj, prostora koji će za određeni broj godina postati centralna lokacija sveučilišta u Zagrebu, upravo u pogledu onoga što moderna sveučilišta čine i rade, a to je kvalitetna suradnja sa gospodarstvom.